Ministar Biškupić jučer je posjetio Lepoglavsku gradsku vlast i čipkarice. Razlog tome bilo je priznanje pristiglo iz UNESCO-a za uvrštavanje Lepoglavske čipke na listu zaštićene kulturne baštine. Naime, na prošlogodišnjem sastanku odbora UNESCO u Abu Dhabiju, kojim je nazočio i sam ministar, Lepoglavska čipka uvrštena je na UNESCO-ov popis nematerijalne kulturne baštine, zajedno s još 6 nematerijalnih kulturnih dobara iz Hrvatske, čime je Hrvatska sa ukupno 7 zaštićenih fenomena prednjači u Europi. Dokumenti koji su došli nakon što smo prošle godine uspjeli registrirati 7 fenomena nematerijalne kulturne baštine, jedan od tih je hrvatsko čipkarstvo, tu je naravno Lepoglava, Hvar i Pag, i da te dokumente koje smo uspjeli sada i kao što rekao, malo i u šali u okviriti da te dokumente donesemo i predamo baš u vrijeme kad se održava smotar folklora koja je posvećena nematerijalnoj kulturnoj baštini i gdje su se okupili ljudi iz svih dijelova svijeta koji će pokazati ono što je najbolje i što je najljepše kod njih, a ujedno se nalaze na listi nematerijalne kulturne baštine svjetskoj listi. Ministar je posjetio čipkarice iz čipkarskog društva Danica Bresler u njihovim prostorijama i pohvalio njihov trud, rad i umijeće, nakon čega je obišao suvenirnicu Lepoglavske čipke. Domovi u samo Lepoglavi su naravno superlativ, mogu samo reći sve najbolje. Posjetili smo i udrugu koja se bavi time, evo tu smo ovdje u ovom dijelu prodaje komercijalnog dijela. Mislim da ovo mora biti vrlo važno, da se ta ljepota koju stvore vrijedne ruke, rekao bih umjetnica na neki način, da se ta ljepota nađe i kod ljubitelja, onih ljudi koji znaju, koji cijene i koji vole takvu vrstu umjetnosti. Čipkarstvo Lepoglavskog kraja od uvijek uživa potporu Ministarstva kulture, koje je uključeno i u Međunarodni čipkarski festival, koji će ove godine doživjeti svoje 14. izdanje. Ministar Biškupić ovim je putem najavio daljnju suradnju i pomoć Lepoglavskom brendu svjetske vrijednosti. Ujedno je podsjetio gradske vlasti na potrebu izgradnje muzeja čipke, koji je već u planu, a koji se očekuje kroz sljedećih nekoliko godina. Obećao sam im da ćemo i dalje mi nastojati pomoći i u promociji, ali uopće u održavanju ovog fenomena, jer ako to ostane samo među njima i za njih, to nema smisla. Mislim, predložili smo eto i gradu, bilo bi dobro da se ovdje osnuje muzej čipkarstva, jer na taj način da se sačuvaju najvrednije stvari za buduće generacije, a ujedno na taj način da je to potvrda i onom turistu namjerniku koji dođe da zapravo vrlo ozbiljno mislimo. Jer ako muzej, onda će moći i muzej isto tako to prodavati, ljudi vrlo rado kupe i suvenire kad uđu u muzej.